Dobro, pošto hoćemo da privučemo broj korisnika na našu Facebook stranicu, odlučili smo da ponudimo dvije vrlo vrijedne nagrade za sve one koji će da lajkuju našu stranicu. Prva nagrada jeste jedno veliko lizalo, čupa čups, a druga vrijedna nagrada je još jedno veliko lizalo. Dakle, lizala su, ona se vole, dobro idu u kombinaciji, ali mogu i pojedinačno. Dakle, oni koji budu lajkali našu stranicu u narednih, ajmo reći, 7 dana, uće u nagradnu igru da dobiju ova dva lizla koja su, ako ništa, neobična, a možda čak i pričaju.